Kada je u trećoj minuti susreta u Maksimiru Kuzmanović u kaznenom prostoru srušio Bobana, a Šuker iz 11-terca doveo Dinamo u vodstvo, u igračima Radničkog vjerojatno se probudio strah od teškog poraza protiv vodeće momčadi prvenstva. A da im u Zagrebu zaista neće biti lako, potvrdio je i Panadić u 7. minuti nakon lijepog proigravanja Šukera. Nakon 10 minuta minuo je pritisak plavih i stigao je skroman i sramežljiv pokušaj Nišlije. Udarac je oprobao Višnjić. Središnjica prvog dijela monotona, tek jedna prilika Šalje nakon prodora Bobana. Kapetan plavih ponovo je u punoj formi. U 42. minuti idealno je proigrao Mladenovića i bilo je to 2-0 za Dinamo. Dugo se igralo bez pravih prilika u nastavku. Bilježimo tek pokušaj Lukića protiv ipak najboljeg vratara u Jugoslaviji i lijep prodor Šalje, ali bez završnog udarca. A tada tri najljepše minute utakmice. U 79. Boban do Šukera i stativa. U 81. zaboravljen je Antić u 16-tercu plavih i moglo je biti 2-1. To nisu uspjeli Šuker i Antić, uradio je najbolji pojedinac susreta u Maksimiru, Zvonimir Boban. U 82. minuti postavlja konačnih 3-0 za Dinamo. Zagrepčani su do novih bodova došli bez većih problema. Radnički je igrao korektno, bez težih prekršaja, a jedino što im možemo zamjeriti je odsustvo sportske želje za pobjedom. Kao da su susret izgubili već na putu do Zagreba. Suca Bešlina nismo do sada ni spominjali. Nije ni trebalo, bio je dobar.